tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Just Kate Bake i dobrodošli u novi video receptić u kojem ću danas pokušati napraviti turske lepinje inspirirana nedavnim posjetom Turskoj gdje sam ih kušala i oduševila se njima. Takozvani flatbread je poprilično jedinstven svim istočnjačkim zemljama i ovaj mi se recept čini dosta jednostavan. Ono što vam je potrebno je svega 500 g običnog mekog brašna, jedan suhi kvasac koji ću odmah dodati u brašno, znači instant kvasac, neću ga uopće aktivirati. Jedna kašikica soli, mala, 3 žlice maslinova ulja. Ovdje imam mješavinu 150 g pola pola jogurta i mlakog mlijeka i 150 ml, znači mješavina jogurta i mlakog mlijeka i 150 ml mlake vode. Sjedinit ću najprije suhe sastojke, onda ću dodati mokre i ostaviti tijesto da narasta. Moje brašno je popilo malo više vode, pa sam još dodala možda par kašika tople vode. Znači, to je ta upravo razlika u svakom brašnu, jer nikada ne možemo točno nekako na osnovu recepta koji prvi put isprobavamo znati. Znači, dobila sam fino mekano tijesto, sada ću ga ostaviti u ovoj posudi, pokriti krpom i neka narasta i onda ćemo lijepo praviti te naše lepinice. Tijesto je naraslo, sada ću ga razdijeliti na jednake, podjednake u mom slučaju dijelove, neću vagati ništa, nije mi bitno da mi svaka lepinica bude sasvim identična. Znači, pobrašnim podlogu i stresem tijesto. Zašto sam ja u ovu zdjelu stavila tijesto da narasta? Nije jasno. Evo ga. I podijelit ću ga na jednake loptice. Ovdje imam pobrašnje, jedan stoljnjak na kojem ja inače i pite razvijam. Možete samo na jednu krpu čistu pobrašnjenu složiti, drugom prekriti. Ostavit ću ove loptice još malo da odmaraju, možda nekih 15 minuta. Onda ih razvijati i opet malo ostaviti da odmaraju. Vidjet ćete da vam se neće odmah dati razviti do kraja. Znači, napola ih razvijemo neki krug. Ovisi kolika vam je tava, trebalo bi biti najmanje promjera 25-26 cm. Znači, stalno je bitno to tijesto ostavljati malo da odmori. Sada ću svaku razvaljati dokle ide i ostaviti da odmara dok sve ostale ne riješim.
kavu sam već stavila na kolo da se grije, potpuno suhu, nisam je ničim namastila. I sada ću još svaku ovu lepinjicu, upsi, razvaljati otprilike na veličinu tave. Vidi me ti bre, ko znam. Ovoga, evo, svi su spremni i idem sada samo na tavu svaki po 3 minute sa svake strane. Prvo jedna strana, dok se ne pojave mjehurići, i onda prevrćem cijelo vrijeme, ali kažem otprilike 5 do 6 minuta da se ravnomjerno zapeku i da se napušu i da dobijemo one karamelizirane fine dijelove sa svake strane. Neka me neko spriječi da jedem ovoliko tijesta. Naravno da ovo meni nije ni blizu onome pravom što sam tamo jela. Ali mi je super. I sad mene vuče da ovo napunim nekakvim baš začinjenim mesom sa čilijem, sa kajenskim paprom, sa puno zelene salate, onako kontrasti i tekstura i okusa i svega da natrpam. Predobro, barem meni je prvi put da pravim i totalno mi se sviđa. Ja sam ga premazala maslacem u koji sam dodala crni kim i peršin i pokrila sam ga samo malo da stane jednim tanjurom. Možda bilo još malo bolje da je stajalo, kod mene nije možda 5 minuta, ne znam. Mislim da bi se omekšale još više, da su duže stajale, ali ja nisam mogla izdržati, tako da evo djeca čekaju da jedemo. Recite mi kako ih vi pravite. Ako imate neki puno bolji recept, javite mi dolje. Razmišljala sam da li bi bili bolji možda s mineralnom vodom. Ne znam. U svakom slučaju očekujem vaše savjete, komentare i kao i uvijek sve vas puno ljubimo, volimo i pozdravljamo. Sad idemo jesti. Ćao! I want you here.